Ove godine, 45 godina od velikog koncerta grupe Bijelo dugme ko Hajdučke česme. 28. august, godina 77. Ja sam pravio mali prilog prošle godine, nisam vjerovao da ću ponovo ovdje da se pojavim nakon godinu dana, ali eto, napravio sam prilog 44 godine od Hajdučke česme i ovo sad što slijedi je mali prilog, baš ono godišnjica. 45 godina od Hajdučke česme, od koncerta, stoljeća, što bi rekli, u bivšoj Jugoslaviji. Pa ja idem, aha, tu je klupa. Na mjesto gdje se sve desilo uz malu priču. Tada su nastupili Goran Bregović, Maherovi prostora, Željko Bebek, jedan od najjačih, ako ne najjači, najbolji vokala sa ovih prostora. Osrednji bas gitarista Zoran Ređić, virtuoz na bubnjovima Ipe Ivandić koji nije među živima i Lazar Istovski, također virtuoz na klavijaturama. A gost je bio i Vlada Pravdić, klavijaturista Bijelog dugmeta, ali on je bio na služenju JNA i tako se samo pojavio u uniformi i nije svirao. Koncert su, hajde, ovi psiholozi govorili da je ovo, da je ono, fenomen Bijelog dugmeta. Nisu znali da objasne, odnosno oni su nešto pojašnjavali, ali nije to to. Jednostavno, Bijelo dugme je bilo i ostalo, nažalost ili na sreću, najveći jugoslovenski bend, a i brand, to pokazuju prodate ploče, kasete, pa i CD-ovi. Jer bukvalno kad su se CD-ovi pojavili, Bijelo dugme nije više postojalo. Bilo kako bilo, uglavnom većinu publike na ovom mjestu u Hajdučkoj česmi začinjavali su tinejdžeri. Međutim, bilo je tu puno i pripadnika vojske koji su ovdje služili vojni rok. A mnogi iz Čaršije, zvane Beograd, su došli ovamo pješke, autobusima i čovjek kad pogleda ovo mjesto, pa i ne može se nešto puno skupiti naroda, a u stvari može. I nikad nije utvrđeno koliko je tačno bilo posjetilaca. Da li 50, da li 80 hiljada, da li 100 hiljada, to će ostati ono neko kao slatka tajna ili vječita tema za prepucavanje. Je li bilo ovoliko, je li bilo onoliko? Da je bilo ograde i ulaznica, moglo bi se i procijeniti od prilike, a ovako ništa, ostaje to što ostaje. E sad, ono što se pojavilo na snimku 77. kad je pravljen prilog, meni je bilo zanimljivo ovo drvo. A ovo drvo, možete misliti, prije 45 godina je bilo puno manje. I to je jedan od parametara gdje je bila bina. Dakle, bina je bila bukvalno ispred drveta, uvučena. Evo ovdje imam krošnju koja je narasla tad, 45 godina poslije, a kako to može da izgleda. Tragova nema. I neće biti. Ali nije ni važno. Ostaju svjedoci koji su bili prisutni. I to je to. Dakle, ovdje sad ja mogu da prohodam ovuda.
Stage je bio mali, ali dovoljan za 5 ljudi, odnosno i ove tehničare. A pol je što je ovo malo uzdignuto, ovaj dio malo uzdignut, i kad dođe bina koja je bila, ne znam, metar visine, to je to. Sad ovo drvo smeta, ali nema veze. Neki bi rekli reper, ili ono što kažem, drvo. Ovo drvo ovdje prije 45 godina nije bilo ovako. I to je to. Jesi li mala ljubila do sada? Kasnije se sve to pojavilo na albumu, koncertu Hajdučke česme, ali nije to to. Snimci nisu sa Hajdučke česme, osim onih vizuelni. Mogu ponoviti opet. Goran Bregović, Željko Bebek, Ipe Ivandić, Zoran Ređić, Lazar Istovski, 28. august godina 1977. koncert ko Hajdučke česme, jugoslovenski Woodstock. Nekima se to neće sviđat, ali to su obično osobe koje ne znaju ništa, a oni misle da znaju sve. Ovaj dio je danas, nakon 45 godina, neprepoznatljiv. Ovdje se niti svira, niti šta pametno radi. Ja mislim da bi bilo dovoljno, jer sam sebi obećao, i hvala mojim dragim prijateljima što su mi izašli u susret. Znači, 45 godina nakon Hajdučke česme, niko nije uradio pravi TV prilog da dođe na lice mjesta, nego tamo poneko napiše, ukrade stari snimak, ali poenta je u dokazu. A ovo je dokaz, dokaz sam ja, Semir Čolić, Čola.